Poslije podne pa kasno u noć sjeli sa djelatnicima zrakoplovnog centra, povezali se i sa ruskim izvođačem koji je bio i odgovor za taj dio posla, intenzivne konzultacije kako i što dalje, razriješiti problem, došli smo do određenih zaključaka, predložili mjere i postupili po njima danas tijekom dana. Znači, od ranog jutra su djelatnici ZTC-a i naši zrakoplovni tehničari na Lučkom uspješno otklonili tu tehnološku grešku na 3 helikoptera, odnosno na 4 helikoptera, ispričavam se, a sutra ćemo otkloniti tu grešku i na helikopteru na Krku. Radi se o krivom postavljanju jednog dijela puljnog sustava motora, za koji tijekom eksploatacije nismo imali nikakve indikacije. Drugim riječima, svi parametri rada i nadzora rada puljnog sustava lijepih motora su bili u zeleni. Znači, nismo imali povišene temperature, nismo imali čudna očitanja tlakova, jel? Tako da ta greška se nije mogla uočiti tijekom eksploatacije. Tu bih želio naglasiti da u jednom trenutku nije bila dovedena u pitanje sigurnost posade ili helikoptera, putnika, bolesnika i sve što smo mi radili.